Evo, hvala vam na dolasku na ovu konferenciju za medije. Ovim putem kao koalicijski partneri dajemo apsolutnu potporu Nikoli Grmoji za kandidata za premijera Republike Hrvatske. Smatramo da se radi o osobi koja se pokazala, znači, u zadnjih nekoliko godina u borbi protiv korupcije koja je rak rana hrvatskog društva. Nikola Grmoja, čovjek iz radničke obitelji, koji je upravo zbog te borbe protiv korupcije ima niz prijava od tajkuna koji su obogatili preko noći, niz prijetnji i apsolutno zaslužuje biti na čelu nove hrvatske vlade. On, za razliku od drugih kandidata, osjeća bilo naroda jer je čovjek iz naroda. Što mi trenutno imamo? Imamo s jedne strane, znači, Plenkovića, s druge strane Milanovića. To je lice i naličje iste politike. Znači, i jedan i drugi su proistekli iz Ministarstva vanjskih poslova. Milanović upamćen po tome što je bio na čelu najnesposobnije vlade, a Plenković će ostati upamćen po tome što je na čelu najkoruptivnije vlade otkako je Hrvatske države. Znači, apsolutno nemamo ovdje ništa novo. Znači, unutar koalicije Mosta i Suverenista, na čelu sa kandidatom za premijera, gospodinom Grmojom, imamo kvalitetne ljude i sposobne ljude i ono što je jako bitno, poštene ljude koji mogu ponuditi Hrvatskoj nešto novo. I čak smatram da upravo u ovom trenutku gdje su se stvorila dva bloka, da će upravo ova naša koalicija polučiti odličan rezultat jer će biti jako velika izlaznost i da ljudi imaju alternativu u odnosu na postojeće sustave. Evo, to je najključnije.